Tako i za majku. Kažu da je obiteljski liječnik, za razliku od svih drugih specijalizacija, poseban po tome što često preraste i u obiteljskog prijatelja, u osobu koja itekako dobro pozna ne samo zdravstvenu, nego općenito situaciju obiteljsku, pa ćemo o tome govoriti u sljedećem dijelu emisije. Liječnik obiteljske medicine jedini je u neposrednom kontaktu s pacijentom od početka bolesti. Zna sve o nama i našoj obitelji. Poznaje nam i djecu i roditelje. Zna kako se hranimo i koje su nam navike, od čega smo bolovali. Ona ne treba svaki put uzimati detaljnu anamnezu. Obiteljski liječnik, obiteljski prijatelj. Ipak tu idiličnu sliku mute mnoge zakonske začkoljice koje se mogu i moraju mijenjati. U Europi pacijenti postaju partneri svojem liječniku obiteljske medicine. Oni zajedno rješavaju zdravstveni problem. Zdravstveno osiguranje daje korisniku smjernice na što sve ima pravo. Liječnik obiteljske medicine mora pacijentu dati prijedloge za liječenje, objasniti mu sve indikacije i kontraindikacije, a pacijent donosi konačnu odluku. I naravno, ima pravo na drugo mišljenje. Obiteljski liječnik zadužen i za preventivu. Poznavajući način života i navike svojih pacijenata, on vrlo rano može otkriti rizične situacije ili prve znakove bolesti. Snagu društva čine pojedinci koji samo zdravi mogu biti i radno sposobni, te tako pridonositi boljitku cijele zajednice. Može li nam zdravstvo iz 19. prijeći u 21. stoljeće uz pomoć Europe? Ili s malo pameti do tog cilja možemo doći i sami? Naš današnji gost nije prvi puta u društvenoj mreži, već je dobro poznato lice i sinonim za obiteljskog liječnika, primarius Slavko Lovasić, specijalist opće obiteljske medicine. Dobar dan, dobro vam došli. Dobar dan. Svako doba kažu da ima svoje nekakve karakteristične simptome ili oboljenja. Je li i ovo doba godine takvo? Pa uvijek, krajem godine, imamo dvije grupe bolesti. One koje su akutne i prevladavaju, to su najčešće virusne upale i prehlade, zbog čega se često traži mišljenje ili traži pomoć liječnika, ali ima i ona druga, kronične bolesti koje se obično u ovim blagdanskim danima pogoršaju ili se mogu pogoršati ako mi ne pazimo dovoljno na njih. Naime, kada se u pitanju proslave blagdani, često zaboravimo da neke stvari ne smijemo ili da ne bi trebalo činiti, pa mi svejedno to prekršimo, a tada onda imaju u ordinaciji obiteljske medicine posla za takve bolesnike. Pretpostavljam da govorite o ovom gastroenteralnom dijelu, dakle o ljudima koji imaju problema s probavom, pa možda čak i s nekim čirvima na želucu, a zapravo im je glad i okus blagdana jednostavno jači od njega. Instinkt hranjenja je uvijek sigurno onaj koji nas može navesti na zlo. Ali ne govorim samo o tome, nego se govori o svim mogućim situacijama. Vi znate, kraj godine kod pacijenta ili kod svakog čovjeka izaziva nešto što moramo brzati jer nešto još nisam stigao, a istovremeno me tjera društvena situacija ili okolina, posebno obitelj ili oni koji su razdvojeni kroz godinu, da nešto učinim da bude bolje i zaboravim da nešto ne smijem učiniti. Pa govorimo i o gastrointestinalnim smetnjama, tako da ljudi često veli pa neće mi biti ništa, pa ja sad slobodno, pa danas je ipak Božić, pa nema potrebe da se baš svega odrećemo kao ono i ona krajna, pa ako mi baš i škodi, ali to jedan put je samo Božić i tu je problem. Međutim, pacijenti su svjesni svojih bolesti i sve više sam sretan kad vidim osviještene pacijente koji znaju da se može slaviti i s manje štete za svoj organizam i da pače vrlo ih je motivira njihova situacija, da su oni kontroliraju i da se mogu usto dobro zabaviti i da pače radost u obitelji donijeti sa tim da nisu bolesni. Najteže je ako se razbole da cijela obitelj tada se poremeti pa se mora voziti, ne znam, baku ili mamu negdje na hitnu pa se mora tražiti pomoć liječnika, da zapravo onda nema blagdana, onda nema Božića. Rekli ste mi malo čas prije ovog službenog dijela razgovora o emisiji da od 1971. godine imate stalno otvoren telefon, odnosno stalno ste dostupni svojim pacijentima, što sigurno znači da je taj odnos nekima prerastao u prijateljski.
pa više nego prijateljski, ali zašto 1971? Zbog toga što su mi tek onda uveli telefon. Inače bi bilo i prije. Bilo i prije, tada je bilo malo teže dobiti telefon, ali u svakom slučaju moj telefon je uvijek dostupan mojim pacijentima i oni se mogu bez ikakvog straha uvijek obratiti za bilo koje pitanje koje se tiče njihovog zdravlja ili bolesti. Nije samo prošla tema izazvala vaše zanimanje, nego i ova vezana uz obiteljskog liječnika. Pa slušamo vas, dragi gledatelji. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Budite ljubazni, ja bih gospodina doktora samo pitala, jer mi je nejasno. Naklofen pijem jedan na dan radi bolova, a sad me uhvatila neka mala sitna viroza koju bojim se da ne prelazi u veliku, pa sam kupila Lupocet Flu Forte šumeće tablete. Piše uputi akonto paracetamola. E sad ne mrem naći od naklofena one upute da li ima i on paracetamol, da ne bi ja to jako malo više pretjerala. Imam 70 godina. Hvala lijepo što ste nazvali i pitali. Iako, pretpostavljam, primariju Slovasić nije vaš liječnik, ali koliko je često da ljudi ovako na svoju ruku uzmu nešto i možda čak i ne pitaju liječnika pa krenu koristiti? To su dvije one zgodne situacije koje se događaju, da se u reklamama uvijek veli tražite mišljenje svojeg liječnika ili lijeka, a liječnik M ne poznaje pacijenta, M ne zna koji lijek ili bore reci koje sredstvo je pacijent uzeo. Naime, kod samo liječenja ili samo medikacije uvijek treba biti oprezan zbog toga što danas je dovoljno svijesti i znanja da možemo upotrijebiti neke lijekove koji su prvenstveno neškodljivi. Mi se više kao liječnici više bi volili kad bi primijenili fizikalne metode kod povišene tjelesne temperature, tuširanje, stavljanje obloga ili neke takve oblike skidanja povišene temperature. No, danas uzimanje lijekova je praktički postala navika, kao što se uzme, ne znam, kava u kafiću, tako se i uzme taj lijek. Paracetamol je vrlo dobar lijek i relativno neškodljiv ukoliko se držimo doze. On je škodljiv za djecu mlađu ako se prekorači doza, jer se može oštetiti jetra. Prema tome treba biti uvijek procijeniti korist i štetnost. Ako je temperatura tek neznatno povišena, onda pustimo naš organizam. On ima dovoljno snage da će ju prevladati. Pomoći ćemo se sa ovim fizikalnim metodama, pa ćemo isteći neki imunitet. Naime, povišenu tjelesnu temperaturu u ovu godišnje doba najčešće izazivaju virusi, a protiv njih zapravo i nemamo lijekova, nego samo ojačati organizam da bi eventualno nadvladali te viruse. Zato velim oprezno uzimati, ali paracetamol je jedan od onih koje se može uzimati i s oprezom bez nekakvog većeg straha. Evo dakle, draga gledateljice, s obzirom na to da vas kao pacijenta i inače vašu anamnezu, niti druge bolesti kojima ste se vjerojatno u prošlosti borili, naš gost nema uvida, onda nema konkretnijeg odgovora od ovoga što ste sada čuli. Što je s kroničnim terapijama? Spomenuli ste ih u početku, dakle i to je jedan od razloga zbog kojih vam ljudi dolaze ovih dana. Često se misli da se kronične bolesti moraju liječiti, iako se zapravo izliječiti ne mogu. I onda su pacijenti naviknuli da posjet liječnika obavezno mora rezultirati i dobivanjem lijeka. Izuzetno ste to dobro i slikovito prikazali. Dakle, kronične bolesti moramo najprije znati da su u porastu i da su one pratitelj svih naših dugogodišnjih života i što bolje i dulje živimo, vjerojatno nas da ćemo dobiti neku kroničnu bolest. Ali moramo nešto odijeliti. Kronično stanje od kronične bolesti. Neka stanja su kronična zbog dobi, životne dobi, trošenja organizma i jednostavno stanja starenja organizma. A bolesti su one koje su zaista počele negdje rano i traju i koje se mogu liječiti. No, ovo što ste napomenuli u početku, sada dolazimo u takvo vrijeme pa se recimo kod dijabetesa ili šećerne bolesti mislim ovako, sad ću si malo priuštiti pa ću si ja povećati malo lijek ili ću si samo povećati nešto ili tako ću liječiti tlak, malo ću si priuštiti više slane hrane, više možda pića pa ću si povećati tabletu pa opet će biti sve u redu. Nažalost, našem organizmu nije tako. Dogodi se to da u onom času kad si mi samo inicijativno nešto povisimo, mi zapravo dovodimo organizam u povećano trošenje jer se tableta skida ili šećer ili tlak, a bez obzira na hranu koju smo mi uzeli nećemo to nadomjestiti. I tada nastane poremećaj. Bolje je
ako želimo nešto učiniti, prepustiti da organizam se bori sa onim što je bilo, a onda u redovnoj terapiji i u kontroli nastaviti dalje liječenje. Kronične bolesti se liječe, što ste rekli, doživotno, ali one samo nastoje zaustaviti daljnje napredovanje. Vi ste sama rekla, ne može se izliječiti, ali se može odgoditi. Neumitnost koja je sigurno svima nama nekako prisutna, prema tome odgoditi da se ne dogodi ona najgore. Vi ste kao liječnik obiteljske medicine, da tako kažem, prva crta fronte. U isto vrijeme ste i prvi kontakt. Prva crta fronta, kažem, u kontekstu sustava u kojem vaš pacijent želi od vas otići ili s uputnicom za neku pretragu ili s lijekom kao rješenjem svoga problema. Koliko vama to u praksi zna biti problem? Dakle, objasniti pacijentu da možda nije nužna ta pretraga ili sve te pretrage o kojima je on slušao, čitao na internetu i slično. Kaže se da je veliki broj nalaza ostane nepodignut, što zapravo govori o velikom broju nepotrebnih pretraga. I što je još najgore, možda i često štetnih pretraga. Dakle, ne samo što smo u prvom liniji i u prvom kontaktu liječnika obiteljske medicine, ako je cijela obitelj kod njega, on je onaj koji zapravo treba biti prvi informiran o nekim promjenama koje su se dogodile unutar obitelji, dobre ili loše. Mm-hmm. I on treba znati što treba učiniti u takvom trenutku, da li je to za liječenje, da li je to, kako vi velite, slati u drugi ešalon zdravstvenog mm-hmm. sustava. Mislim da danas, nažalost, narušena taj ešalon prve obrane od sustava, zato je sloboda kretanja toliko velika da pacijent sam izabere kuda i kamo želi ići. Tako se događa da pacijent zbog svojih ili privatnih veza ili želja ili interesa ili ovo što ste sami rekli, on je pročitao da je to dobro, odlaze na mnogobrojne pretrage koje su vrlo štetne, na primjer rengensko zračenje, ako smo se ove godine poslikali na nekakvim dubinskim zračenjima. Mi smo primili toliko zraka da ove godine više ne bi smjeli snimiti ni svoj zub. Slično i s CT-om kao pretrag. Isto je tako i sa drugim. I jasno, a CT je posebno opasan, pogotovo zato jer se radi o dugotrajnom rengenskom zračenju. Jeste li imali kakvih, da tako kažem, nažalost, ekstremnih situacija kad pacijenti to rade? Predugo sam u praksi i imao sam ekstremni jedan slučaj pacijentice koja je u tijekom godine zbog svoje križobolje 18 puta bila podvrgnuta rengenskom zračenju slabinske kralježnice. Nažalost, obolila je od karcinoma koji je kasnije vrlo brzo i loše završio. Zašto? Zato jer se jednostavno poremetio prirodni otpor koji se u njoj imao, ali koji je bio slomljen tim silnim zračenjem. Naime, zračenje u predijelu slabinske kralježnice ne obuhvaća samo kralježnicu, nego obuhvaća i bubrege i cijeli trbušni dio organa koji se nalaze u tom dijelu. Dakle, treba to imati na umu. Što sve vi kao svoje sposobnosti uvjeravanja uspijete upotrijebiti da biste pacijentu objasnili kako stvari stoje? Što ne bi smio raditi, a što bi? Ako ste dugo godina liječnik pacijentu, onda vi njega poznate i on pozna vas, pa se onda vi lako nađete na tom putu. Međutim, problem je samo u tome da morate izvršiti pregled pacijenta. Naime, tu se najčešće mi ga poznamo, pa mi smo ga pogledali. Ako se pacijent žali na neku svoju bolest ili na neku tegobu, onda treba tu tegobu najprije dobro pregledati. Da se vidi da li to uopće ima indikaciju za nešto i što ćemo dobiti tom pretragom. Mm-hmm. Ja sam imao prekrasne profesore na fakultetu koji su uvijek pitali, a što ćete dobiti, kolega, sa tom pretragom? Što očekujete od te pretrage? Da li će vam ona potvrditi vašu sumnju. Mm-hmm. Dakle, liječnik je onaj koji sumnja na nešto, ali može to pregledom potvrditi ili opovrgnuti. Ako vi govorite da vas boli, da imate nešto, ne znam, oteklinu, a ja to dobro pregledavam i znam kakva ste bila prije, onda ću reći ne, vi ste u zabludi, to se vama čini, ali mi možemo to potvrditi jednostavnom, neškodljivom pretragom. Tu je bit liječnika obiteljske medicine, da vas ne pošalje samo ono, a da njemu nije dobro, evo ti uputnica, pa ćeš ti to riješiti drugom pretragom. Nećemo tako moći sačuvati zdravlje. Nego da pače. Očito vi kao liječnik primarne zdravstvene zaštite ne možete objediniti, da tako kažem, cijeli taj sustav u kojem
će pacijent otići drugom liječniku, dobiti jednu, dvije ili tri uputnice za nekoliko različitih pretraga. Onda će s tim nalazima opet hodati kod specijalista da mu te nalaze očita. I onda tko će biti ili tko bi trebao biti osoba koja će to sve objediniti? On bi se po nekakvoj logici opet trebao vratiti liječniku primarne zdravstvene zaštite, svome obiteljskom liječniku. Je li to danas dobro postavljeno? Cilj specijalizacije obiteljske medicine koja je započela na tlu Hrvatske negdje sredinom prošlog stoljeća je upravo bio to. Liječnik obiteljske medicine je trebao postati siguran vodič pacijentu, njegovom pacijentu ili bolesniku, koji će ga voditi kroz rašomon svih mogućih pretraga, specijalističkih nalaza, bolničkih nalaza i onda odrediti da li je to za njega dobro ili nije. Naime, sada imamo nešto bolju suradnju sa specijalistima, ali a zamislite da za svaku tegobu ili svaki simptom koristite konzultaciju drugog specijalista, a niko ne objedini te nalaze, nego se pacijent prepušta samom sebi, on zapravo dobiva onda i preko 30, ako treba, imali smo takve situacije, različitih vrstih terapeutskih sredstava. Pa sad zamislite koji bi to bil način da takav pacijent i to stvarno uzima te vrste lijekova. A zašto? Zato jedan specijalista ne vidi šta se radi o njemu. Zato je potreban liječnik obiteljske medicine koji prije svega dugo prati pacijenta i koji će objediniti nalaze i reći: nemoj ovo ponavljati, jer svi nalazi do sada koje si činio uvijek su ti bili u redu. Ali ćemo učiniti ovo što možda potvrđuje tvoju dijagnozu, odnosno bolest. Sljedeće pitanje na tragu ovoga što ste rekli. Naime, pacijenti često iz straha ne žele reći liječniku da su otišli i drugome, pitati ga za mišljenje, pa onda jedan i drugi ne znaju zapravo za informacije koje bi trebali razmijeniti. Koliko pacijenti poznaju i koliko se usude koristiti svoja prava, među ostalim i dakle, pravo na drugo mišljenje, pravo na informiranje o dijagnozi, na tome da mu pojasnite što zapravo ta dijagnoza znači? Upravo je tu najvažniji dio liječnika obiteljske medicine da sa pacijentom bude u partnerskom odnosu. Da se on ne boji ili ne plaši reći: znate li, ja sam bila kod XY liječnika i dobila sam ovako mišljenje ili onako. Dakle, liječnik mora sa pacijentom uspostaviti povjerenje da se i takve stvari stave, veli se ono, između njih i da se onda o tome porazgovara. No, jasno da je život radi drugačije situacije, pa imamo i nekoliko mišljenja o istoj bolesti i pacijent često, kako vi kažete, za taj dio ili ne želi reći ili ne želi povrijediti. On misli da će na taj način povrijediti svojeg liječnika i jednostavno zašuti. No, nije problem u tom drugom mišljenju, je problem u drugoj terapiji. Ako pacijent takav započinje onda liječenje, a ne obavijesti liječnika obiteljske medicine, tada se može dogoditi vrlo teških nuspojava na lijekove ili nekakve neželjene posljedice, jer uzima različite lijekove ne znajući da možda isti lijek već dobio kod svojeg liječnika, ali zahvaljujući danas farmaceutskim imenima lijekova, vi možete za istu bolest imati različite lijekove, a koji su po sastavu potpuno identični. Je li u svemu tome pristupanje Europskoj uniji nešto promijenilo, dakle, u sustavu zdravstvenom, kako on funkcionira i kako bi trebao funkcionirati? Pa pristupanje Europskoj uniji je samo otvorilo još mogućnost nabavke većih broja preparata istog ili sličnog sadržaja ili djelovanja i to sigurno zbunjuje s jedne strane i liječnike i pacijente. No, vjerojatno se može to osiguranjima drugačije regulirati da liječnik obiteljske medicine s jedne strane preuzme odgovornost za pacijenta, ali i pacijent da onda kroz tu odgovornost stječe i povjerenje u svojeg obiteljskog liječnika. Ta uzajamna odgovornost zapravo će promijeniti u sustavu zdravlja. I evo sad na kraju ću vas, primariju Slovasiću, zamoliti za nešto što možda pacijenti i naši gledatelji nisu navikli, a to da vi kao obiteljski liječnik u ime svih drugih obiteljskih liječnika pacijentima svojima i svima drugima u obliku jedne božićne čestitke napišete par redaka, ovaj puta usmeno, dakle izgovorite što biste im željeli, a u isto vrijeme i savjetovali. Jasno da je želja previše, ali svim pacijentima prije svega bi želio jasno zdravlje kao i svaki liječnik koji radi s pacijentima. Međutim, želio bih da se drže uputa liječnika. Ljudsko tijelo, ljudski organizam je neponovljivo
vrijedno biće na ovoj zemaljskoj kugli. I zaista je šteta ne konzultirati i uvažiti mišljenje stručnjaka, u ovom slučaju govorimo o liječnicima, da čuvamo taj organizam, da čuvamo tog čovjeka jer on je neponovljivo biće. A isto tako svojim kolegama da se naoružaju strpljivošću jer najvažnije od svega je ono što smo davno naučili od Hipokrata, najprije riječ, a onda tek lijek. Prema tome, ako razgovaramo s našim pacijentima, naučit ćemo sve o njihovom životu, ali i o svom pozivu za njihov život koji smo izabrali. Hvala vam lijepa na ovim lijepim riječima i na gostovanju u našoj današnjoj društvenoj mreži. Dragi gledatelji, Abeceda zdravlja je na redu, a nakon toga, iako je predblagdanska emisija, nećemo zaobići vježbanje. Čak štoviše, savjetovat ćemo vam da i tijekom blagdana te vježbe koristite.